ljudi, ovdje Ikasofti, ljudi, ovo je klip o tome gdje ću pričati o nastavku mog kanala. Znači ljudi, vraćamo se snimanju, snimat ćemo klipove, najvjerojatnije ide serijal koji nastavljamo, a to je sklopljenje PC-a i tutoriali. Znači mislim da će prvo ići sklapanje PC-a, a onda neki tutorial koji sam smislio, to mi neću sad reći, vidjet ćete. Znači ljudi, ovom klipu je bitno da vam kažem da nastavljam da snimam. Došli smo do cifra od 40 suba, što mi je jako dobro. I sviđa mi se za jako malo vreme, negdje oko mjesec dana. I ljudi, to bi bilo to za ovaj klip. Vidimo se u sljedećem klipu i pozdrav!